Poštovani posjetitelji, dragi prijatelji, večeras smo koncert nazvali koncert za naše prijatelje. Dobrodošli. Kako smo nazvali ovaj koncertni program, u njemu će, uz naš ansambl Grič, nastupiti i naše gošće, sopranistica gospođa Ana Lice i pijanistica gospođa Margareta Golinić. Uvodno smo otpjevali poznatu pjesmu Zagrebu, koju naša publika vrlo dobro zna. Ja mislim da smo na svakom koncertu otpjevali himnu Zagrebu. Dakle, Valingerova Zagrebu, kojom se pridružujemo čestitkama našem gradu, našim sugrađanima, povodom blagdana i rođendana 918. obljetnice Zagreba. August Šenoa je napisao, kao što ste čuli, pored starog Riča Brda, slavni stoji Zagreb grad, živ ponosit jak prekosit, tisuć ljeta slavan stoji. Nastavit ćemo našom pjesmom, našom večerašnjom izvedbom i izborom programa pjesmom doprinijeti njegovom ponosu, snazi i, kako pjesnik kaže, njegovoj tisućljetnoj slavi. U tome večeras imamo iznimno dragocjenu potporu našeg novog voditelja i dirigenta s kojim surađujemo upravo tijekom ove sezone. Zato dozvolite vam predstaviti našeg dirigenta, maestra Gorana Jerkovića. Thank you.
eto, u ovom prvom dijelu koncerta, kao što ste i čuli, one bi ove dvije posljednje skladbe koje su bile liturgijske tematike, prevladavala su zborska dijela naše hrvatske zborske romantike. Dakle, na toj plodnoj podlozi lirizma, buđenje nacionalne svijesti, zborovi su tada nicali posvuda, bilo ih je puno, možda malih, ali u mnogim malim i većim sredinama, pogotovo muški zborovi, za koji su napisane brojne kvalitetne skladbe, poput ovih koje ste čuli, tako? Neke od njih sastavnice su večerašnjeg programa. U prvom dijelu otpivana jedna lijepa tenorska solistička partija, čije izvedba zaslužila još jedan aplauz, tenor Adam Zbazin. Kao ansambl Grič zapravo ponosni da i eto doprinosimo održanju te tradicije pjevanja muških zborova koji danas i nisu tako brojni kod nas, čast iznimkama. Eto, nastojat ćemo u toj djelatnosti i dalje ustrajati, kako se danas moderno kaže, ako treba i do posljednjeg zbora. Dakle, poštovani posjetitelji, to ste vi, naši gosti, sada nam je čast, a to kažem u ime svih ovih ovdje majstora pjevača, članova Gripa, najaviti ću nastup naših gošća, sopranistice Ane Lice, koja će nam pjevati uz glasovinsku pratnju Margarete Golenić.
još je mala, još je mala, još je mala šarče, još je mala, još je mala. Oh,
za pjesmu sve govori, možda se suvišan, ali eto reći ću još nešto. Slušali smo večeras evo naše prekrasne solistice i shvatit će mnogi od vas, slušajući te glazbene teme skladatelja Emila Kosseta, neka analogija, prisjećam se jednog danas već davnog podatka. Prvi sastav ovog vokalnog ansambla koji danas ima pozamašni broj članova je bio zapravo oktet. 8 pjevača koji su istovremeno pjevali i u muškom sastavu mješovitog pjevačkog zbora Joža Vlahović, čiji je dirigent bio maestro Emil Kosseto. Dakle, te davne, također danas davne godine 1970. prije 42 godine, rođeni vokalni ansambl Grič, tada je Zagreb imao svoj samo 876. rođendan. Danas, dakle, smo ujedno se okupili i da obilježimo 42. sezonu i 42 godine aktivnog i kontinuiranog rada, o čemu možete u programima malo više pročitati. Iz te prve osnivačke generacije Gričevaca danas na pozornici imamo upravo jednog pjevača. To je bas Davorin Gradović. Rijetkosti su uvijek ujedno i dragocijenosti. Međutim, imamo još jednog osnivača koji nije večeras s nama u publici, međutim, on je u gledalištu. Jednog na pozornici u publici, to je naš i pjevač i bivši voditelj, preko 40 godina kontinuirano je pjevao, vodio nas, pomagao, bio predsjednik, a danas je nas počasni predsjednik, profesor Toma Živković, naš Tome. Kažem, ovaj koncert za naše prijatelje, zar uopće Tomu treba predstavljati našim prijateljima? Tome je legenda koji je zaista i kada su šavovi ponekad pucali u tom dugotrajnom trajanju, Tome je bio taj koji je uvijek primirio, povezao i vodio dalje. Sad ću dalje čitati da ne bi nešto pogriješio. Među nama su večeras prvi puta s nama na koncertu čak petero novih kolega. Dakle, nema nas ni 8, ni 18, ni 16, upravo nas je 17 i budimo aktualni, sve su to iskusni dugogodišnji pjevači, nisu novi u pjevanju, ali u zadnjem prelaznom roku obukli su dres Grića. To su kolege Fistrić, Stupac, Keča, Čikeš i Tušak. Svima gode aplauzi pa i njima i svima nama, ali ljepše od aplauze je poslušati sljedeću, zapravo i posljednju pjesmu na našem programu, kojom će solisti i ujedno naš pročelnik, bariton Petar Blažeković, otpijati gotovo sve, međutim uz glasovijsku pratnju gospođice Margarete Golenić, i to će biti, kao što piše u programu, Peharček moj, svi ga znamo, ali ovog puta mi ćemo ga otpijati upravo onako kako je Đuro Prejac to napisao. Dakle, prije posljednje skladbe trebam se zahvaliti i čast mi je zahvaliti se svima vama. U prvom redu što ste došli, što ste nas poduprli u ovom našem nešto novijem izdanju. Hvala našim gošćama sopranistici Ani Lice, Greti Golinić. A u ime svih pjevača vokalnog ansambla Grič, zahvaljujem se našem dirigentu na radu u ovoj sezoni i na strpljivosti u radu sa nama. Nije to baš jednostavno voditi ove pjevače. Hvala maestru Goranu Jerkoviću.